emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bum Bum Radiju. Svakog radnog dana od 9:20 do 10 časova. Jedinstvena emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću, istorijom i tradicijom srpskog naroda. Gosti u emisiji, vrhunski stručnjaci na zadate teme i oblasti kojima se bavimo. Autor i urednik emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode moj. Pomaže Bog, poštovani slušalci, dobrodošli u našu emisiju. Još uvijek traje oktobar meseca, 1. oktobara je Međunarodni dan starijih osoba, ceo mesec oktobar, mesec solidarnosti sa starim licima. To je prilika da se skrene pažnja na izazove sa kojima se suočavaju stariji građani, ali i da se otvori tema međugeneracijske solidarnosti u društvu. Zašto je važno ovo da se govori? Zato što svaki šesti građanin Srbije ima više od 65 godina i Srbi su jedan od najstarijih naroda u svetu. Projekcije ukazuju da će za 25 godina četvrtina srpskog stanovništva biti starija od 65, dok će 80-godišnjaci činiti 7,5% ukupne populacije. To su neki podaci koje sam ja pronašla, ali svakako naša će gošća reći šta je merodavno toga. Srbija je dakle među 5 najstarijih zemalja u svetu i ova činjenica ne može biti promenjena u neko skorije vrijeme. Da li ovakvo stanje posljedica opšteg siromaštva društva koji sve veće krize tradicionalnih moralnih vrednosti koja naše društvo zadnjih par decenije prožima, samo su neka od pitanja na koja ćemo mi danas pokušati da damo odgovor u našoj emisiji. A naš današnji gost je sociolog doktor nauka Dragana Dinić sa Instituta za političke studije. Ona je predsjednik Gerontološkog društva Srbije. Gospođo Dinić ili Dragana, pomaže Bog, dobro nam došli. Pomaže Bog i vama i vašim slušalcima. Meni je drago da evo na jedan lep način možemo da okončamo mesec oktobar, mesec solidarnosti sa starim ljudima i da eventualno pokrenemo neka pitanja vezana za stariju populaciju. Može se reći da je Srbija u stvari zemlja koja stari. Ne samo što smo peti u svetu po prosječnoj starosti stanovništva, već smo drugi u Evropi i taj trend geometrijskom progresijom ubrzano ide ka sve starijem i starijem stanovništvu. Prosječna starost stanovništva po posljednjem popisu je 42,2 godine, a ako znamo da postoje područja gde je 100% starog stanovništva, kao što su na jugu Srbije područja, da postoje područja gde je već 1/3 stanovništva starija od 65 godina, kao što je istočna i južna Srbija, da je starije stanovništvo od 60 godina, kada se kreće, bar što se ženskog stanovništva tiče, u penziju, već čini 1/3 stanovništva, da imamo udeo onih koji su 80 i više godina među starima 20%, onda je ta slika mnogo složenija nego što se na prvi pogled čini. Populacija starih je prevazišla po poslednjim podacima onu populacionu grupu koju smatramo mladima od 0 do 19 godina i ona ozbiljno preti da se u narednim godinama još više uveća. Na samo starenje stanovništva u zemlji, pored pada nataliteta, pored produžavanja životnog veka stanovništva, pored migracija, utiču i mnogi drugi faktori, ali ovo su najbitniji. Prirodni priraštaj permanentno pada i sve više područja u Srbiji, sve više naselja u Srbiji predstavljaju baš oaze starih. Da, zato je jasno zašto danas govorimo o starim licima u Srbiji, ali zapravo to ne bi trebalo samo jednom u godini, u jednom mesecu ili jednog datuma, ali evo, pored ovog 1. oktobra koji je Međunarodni dan starih osoba, prosto se ceo oktobar stavio u solidarnost sa starim licima, ali i to nije dovoljno, pre svega zbog njihovog lošeg položaja. Ovako, lepo bi bilo da na samom početku emisije malo više kažemo o starosti uopšte. Šta predstavlja starenje? Starenje je jedan životni proces, jedan period u našem trajanju. I to je nešto što je kao i pubertet, kao i odrastanje jedno logično životno doba, normalno životno doba. Ali svi žele da budu besmrtni, svi žele da žive što duže, niko ne voli da bude star, niko ne želi da ostari i da ima sve ono što starost sobom nosi. Samo neke stvari bi zadržali. S druge strane imamo mladih staraca, među mladim ljudima, onih koji su gori nego stari ljudi. Imamo starih mladića koji su i u starim godinama izuzetno vitalni, izuzetno aktivni. Upravo treba stariti kao vino, a ne kao cipela. To je nešto što čovek u svojoj svesti treba da zna. Što smo više aktivni, što više svoje resurse uključimo u život, mi ćemo duže i lepše živeti. Kvalitet života je na prvom mestu, ne samo produžetak života. Kaže se, civilizacijska je tekovina produžavanja životnog veka čoveka. Ali to produžavanje životnog veka je i strahovito veliki izazov. Izazov za sve sfere društvenog života. Naprimer, da li stari koji u tim godinama češće oboljevaju, imaju brojne hronične bolesti, imaju dovoljno zdravstvene zaštite? Hoće li biti dovoljno resursa u državi da se pruži adekvatna zdravstvena zaštita? Stari ljudi koji su nemoćni, kojima je potrebno zbrinjavanje, kojima su potrebne servisne usluge, da li je država organizovala i pripremila dovoljne smeštajne kapacitete i dovoljan broj servisnih usluga i da li ih je distribuirala u svim područjima zemlje i na selu i u gradu ravnomerno prema potrebama stanovništva, da može da odgovori potrebama tih ljudi. Treće, koncipirali smo penzioni sistem. Kada? Kad je životni vek bio 70-75 godina, a sada je životni vek 84-87 godina u proseku. Pa se ta kohorta starih 80 i više utrostručuje i sve je više ljudi četvrtog životnog doba, znači od 80 nadalje. Da li naš penzioni sistem koncipiran davno može da finansira život u penziji koji ne traje 10 do 15 godina, nego traje 20, 30 i više godina? To treba jedna dobra privreda, jedan dobar budžet da može da podnese. Da li je naša država spremna da se suoči sa ovakvim starenjem stanovništva? Ili su priče o eutanaziji ili ti savremenom lapotu naša budućnost i naša realnost? Pod izgovorom da svako ima pravo na dostojanstvenu smrt. To su zaista teška pitanja. Evo, pre nekoliko dana bila je vest da je u požaru na Novom Beogradu izgorela stara osoba koja se brinula o nepokretnoj ćerki, koja 30 godina nije napuštala tu zgradu. Šta to govori o nama, o društvu, o okruženju? To govori jako puno. Pre svega, dok smo imali patrijarhalnu porodicu, starenje i starost nisu bili tako veliki problemi. Znalo se, stari ljudi se poštuju, o starim ljudima brine porodica, brinu ukućani, stari ljudi žive u trogeneracijskim, četvorogeneracijskim pa i petogeneracijskim porodicama. I država je vrlo, vrlo lagodno čekala njihovu starost. Međutim, industrijalizacija zemlje, savremeni način života, urbanizacija dovela je do toga da se stara patrijarhalna porodica razorila. I onda smo došli u situaciju, porodice nema koja bi bila podrška starima, a država nije spremna da sada to nadomesti. I stari su se našli u strašno lošoj situaciji. Evo, kažete, starica koja 30 godina nije izašla. Centar za socijalni rad je zatajio. Komšije su zatajile. Rođaci su zatajili. Država je u krajnjoj liniji zatajila. Da li mi možemo da stignemo do svake stare osobe? Možda državne institucije ne mogu, ali može komšija dobar. Mi smo izgubili i komšijske odnose. U gradovima ljudi žive u zgradi, ne znaju svog prvog komšiju, ne pozdrave se, ne vide se, nikad se nisu posetili. Izgubili smo mnogo toga, ne možemo sve čekati ni na državu. Moramo malo da se okrenemo i sebi i svojim resursima. Ono što je lepo, to su neke akcije koje se sprovode u Beogradu. To je volonterski rad, to je generacijska i međugeneracijska saradnja i podrška starima. To su različiti servisi koji se koncipiraju, otvorene zaštite u zajednici. Nije samo dovoljno graditi domove, privatne i državne. To je jako mali kapacitet. Tu mali broj ljudi može da dođe i oni su jako skupi. Treba znati da je dom najskuplji način zbrinjavanja starih. Najlepše, psihološki, etički, kako god hoćete, ekonomski najisplativije je da svaka stara osoba ostane u svom prirodnom okruženju, u krugu svoje porodice i da tu dočeka zadnje dane. Ono što mi ne možemo da shvatimo da je sada porodica vrlo često do te mere ugrožena da je njoj potrebna podrška. Mnogi mladi ljudi žive od penzija svojih roditelja. Mnogi mladi ljudi su bez posla i trče od jutra do mraka da sebi i svoje deci obezbede egzistenciju. Oni bi voleli da pomognu svojim starim roditeljima, ali ne mogu da stignu. Mnogi su zaboravili da potiču sa sela, da imaju na selu imanja na kojima mogu lagodno da žive. Da žive i oni i njihovi članovi porodice. Mnogi mladi se ne rešavaju na brak i roditeljstvo jer nemaju posao, nemaju stan, a imaju baku i deku na selu. Ajmo da napravimo jedan New Deal plan za Srbiju, pa da preko biroa za zapošljavanje vidimo koje mlade ljude možemo da animiramo, da dođu, da žive sa starim osobama na selu, da pokrenu njihova domaćinstva, da napravimo jedno dobro povezivanje mladih i starih. Zašto ta međugeneracijska saradnja ne bi mogla da se odvija na relaciji selo-grad? Evo, sve je popularnije da se zdrava hrana obezbedi, da se seoski turizam razvije, sve je atraktivnije živeti u nekoj prirodnoj sredini koja je bolja nego ona gradska. Pa ako već čekaju posao, godinu, 2, 5, 10, ajmo dok čekaš posao, idi malo, budi na selu, pomogni nekome, nauči da živiš na drugačiji način, možda ti se i dopadne. Koliko je stranaca došlo, eno baš tamo u području Rtnja, u nekim selima, naselili su stranci koji nikada nisu bili u Srbiji, zavolili su kraj, došli su da žive jer im se dopao život u prirodi, dopao im se život na selu. Mi smo jedan talas imali iseljavanja stanovništva u gradove. Napustili su sela, sela su ostala sela staraca, sela žena. A mogu mladi ljudi, umesto da prebiraju po kontejnerima i da čekaju da im neko nešto udeli, da nešto počnu i da rade dok čekaju. Možda i nema povratka dok se na taj put ne krene ponovo u drugom smeru. Naravno, tu bi država mogla da odigra jako dobru ulogu, da taj povratak na selu bude malo organizovaniji, pa da država povratak recimo 10, 20, 30 porodica u neko selo proprati izgradnjom autoputa do tog sela, ne puta, ne mora autoput, da izgradi neke infrastrukturne neophodne objekte, da učini život na selu dobrim, atraktivnim za mlade ljude. Internet je svuda dostupan. Kompjutera svuda ima. Svi mogu da dođu i da žive. Evo, gledam na Staroj planini, pastir može da zaradi do 700 evra, a nema pastira. A gledam onog pastira koji je došao da radi gore, nije uopšte iz naše zemlje. Prihvatio je da radi, stavio čovek Walkman na uši, tablet, čuva ovce, njegova porodica uživa u lepoj prirodi, deca odrastaju do polaska u školu, pa ćemo videti kasnije, može da se vrati na ono čekanje za posao u grad u svako doba, ali bar za neko vreme dok se formira porodica, dok se krene, možda im se i dopadne, možda razviju i seoski turizam, možda to bude dobar posao i da se tu ostane. Mnogi su se iz inostranstva vratili. Ono što je za stare ljude kod nas bitno, da mi, iako imamo veliku dijasporu, masa starih ljudi koji su se penzionisali, a našeg su porekla, teško žive u inostranstvu. Neki nemaju više ni za hleba, jer penzija od 1000 evra za inostranstvo, ako ste malo bolesni, ako ste dementni, ako imate Alzheimerovu bolest, je nepremostiva prepreka. Vi nemate gde da budete sa takvom penzijom. A ovde imate da birate i najluksuzniji privatni dom sa tim parama. Zašto se ne bi vratili u svoju zemlju? Ako bi se vratio samo 1% naših starih iz inostranstva, to bi bilo 100-150 hiljada ljudi, a naši kapaciteti domski su oko 13 hiljada mesta, i privatni i državni. Gde da smestimo 150 hiljada? A ima i izgleda da će se u narednim godinama sve više starijih ljudi opredeliti za povratak u domovinu. Zato je lepo razmišljati. Na mladima je da razmišljaju, da razvijaju različite servisne usluge za starije ljude. Gerontodomaćice su najpoželjnije, najpotrebnije. Ne samo starima, i hendikepiranima, i porodicama koje rade pa nemaju kada da završe neke poslove. Takva servisna usluga bi bila izuzetno dobra. Ako bi država obezbedila izvesne subvencije za gerontodomaćice u svim opštinama, posebno za seosku sredinu, to bi bilo bogom dano. I mnogi stari ljudi bi sa velikim zadovoljstvom i optimizmom čekali godine koje im dolaze. Ovako baš žive u strahu. Recimo u istočnoj Srbiji masa ljudi je otišla u inostranstvo, napravili su hacijende, nema šta nema u njima, ostavili svoje stare roditelje. Ti stari roditelji samo razmišljaju da li će neko ući da ih opljačka, ne smeju da zanoće, nemaju da angažuju nekog mlađeg da im pomogne u elementarnim stvarima. Nema, jednostavno sela su se ispraznila od mladih ljudi. Ako bismo organizovali kroz javne radove ili na neki drugi način određene servise, ti ljudi bi bili osigurani, bili bi zbrinuti, a s druge strane veliki broj mladih bi se zaposlio. Sjajne preporuke i ideje, ajde čućemo o tome i više u drugom delu emisije, samo kratka pauza za reklame. Pišimo ćirilicom uvek, na papiru, računaru, mobilnom telefonu. Ćirilica bez kompromisa. Pomaže Bog, narode moj. Emisija Bum Bum Radija. Važna priča i tema u našoj emisiji. Danas govorimo o starim licima u Srbiji. Srbi su jedan od najstarijih naroda u svetu. Naša gošća danas je sociolog, doktor nauka Dragana Dinić sa Instituta za političke studije. Ona je i predsednik Gerontološkog društva Srbije. Dakle, sa prave pozicije govorimo o ovoj temi. O starosti se može govoriti na bezbroj načina i sa mnogo koloseka pristupiti ovom problemu. Šta se sve može predložiti, ko sve mora biti uključen, kako žive danas stare osobe, šta može se promeni u njihovom položaju. Puno je toga i zaista to je oblast koju ne može da tretira samo država ili jedna institucija, nego u ovo mora da se uključi kompletno društvo, jer ste rekli da je neophodna ta međugeneracijska veza. Nekada su stari služili za, između ostalog, i prenos znanja, prenos mudrosti i informacija. Porodicama je vladala ljubav, sloga i harmonija i poštovanje. Važilo je najviše ono što kaže ko je najstariji u porodici, a to je obično bio deka ili neka baka. Sa najvećim poštovanjem i ljubavlju se uzimao blagoslov od njih i bez toga se ništa nije započinjalo. Oni su u jednom miru i ljubavi starili i još uvijek bili korisni u toj porodici, a korisni i u celom društvu. Nekad smo postavljali pitanje u ratovima i kada se vrše genocidi, kome su krive i šta stare osobe, pa ih recimo ubijaju. Prvo to zato što su toliko značajni u jednom društvu da prenesu ta znanja i tu veću vezu sa prošlošću, da ne odvoje ljude od svog korena. Danas vidimo kako se ima sasvim drugačiji odnos prema starim osobama. U nekim porodicama najmlađi iskazuju otvoreno nepoštovanje prema njima, što je jako teško i jako bolno za stare osobe. Međutim, starost verovatno ima i danas i u ovom društvu, u ovom obliku i nekih lepih lica i lepih nekih strana, pa da kažemo nešto i o tome. Svakako, biti star znači privilegiju. Znači da si uspeo da svoje resurse sačuvaš, da se izboriš sa svim onim nedaćama koje ti život postavlja i da doživiš neke godine, kažu zlatne godine. Kaže se treće doba, pa četvrto. Starost je mudrost, neki kažu senilni starci, a neki kažu mudraci, geruzija. Neki kažu biti star znači biti balast društva, biti nepotreban. A drugi kažu, to je izvor našeg identiteta, to je naš koren. To je nešto što je veza u životu sa prošlošću i budućnošću. Starenje može da bude najrazličitije i sve zavisi od samih ljudi. Ne može država tu mnogo da propiše. Država može da pomogne ili da odmogne, ali ne može da presudi. To je zavisi od samog čoveka. Stari ljudi ne stare na jednak način. Starost nije ista za svakog pojedinca. Kakva će naša starost biti? Ne zavisi samo od naše genetike, ne zavisi samo od našeg zdravlja, zavisi u velikoj meri i od nas samih. Nedavno je Gerontološko društvo započelo projekat vezan za usamljenost. To sam htjela baš da pitam. Usamljeni stari u Beogradu. Pitali smo ih, živite sami, da li to znači da ste i usamljeni? Uglavnom su rekli ne, mi nismo usamljeni, iako živimo sami u svojim stanovima i kućama. Mi nismo usamljeni jer smo sačuvali sve veze, sve svoje socijalne mreže, i porodične, i prijateljske, i komšijske. Mi smo aktivni, mi se družimo, mi smo nekome značajni i potrebni i mi nismo usamljeni. Mnogi su usamljeniji koji žive i sa porodicom i u krugu gde dolaze neprekidno u kontakt sa drugim ljudima, radeći recimo dopunske poslove i posle penzionisanja, pa su usamljeni beskrajno, jer nisu izgradili one bitne socijalne mreže, nisu sačuvali one bitne socijalne mreže koje ih čine srećnim i zadovoljnim, koje dopunjavaju njihov emotivni život. Upravo je ovo anketno istraživanje koje smo sproveli vezano za projekat o usamljenosti pokazalo da su sami stari rekli, biti usamljen znači dopustiti da budeš usamljen. Izboriti se sa sopstvenom usamljenošću možete samo vi sami. Samo vi, ako prelomite u sebi, možete naći i put i način za izlazak iz usamljenosti. Ono što je takođe bitno jeste da stari ljudi imaju brojne zdravstvene probleme, da jednostavno organizam popušta, pa se slabije pamti, pa se slabije čuje, pa se slabije vidi, što ne znači da i u mladim godinama neko ne može da ima oslabljen vid, sluh i kretanje. Ali za većinu starih ljudi to jeste period kad se neki životni potencijali redukuju, pa čak i izgube. A s druge strane, starost znači kumuliranje iskustva, znanja, mudrosti. Starost je jedan dobar resurs. S druge strane, stari ljudi su vlasnici zemljišta, vlasnici stambenih objekata, vlasnici deonica bivših firmi. Oni su vlasnici onog sigurnog prihoda koji se zove penzija, koji bez obzira na to koliko je mali, još uvek je najsigurniji prihod u našoj zemlji. I kada sa tog stanovišta posmatrate stare, onda treba da računate s njima kao na dobar resurs koji država mora da respektuje i da u svojim politikama i odlukama pokaže da je svesna tog resursa. Znači, omogućiti starima da novac koji dobijaju imaju gde da potroše, da taj novac ne troše samo njihova deca i unuci, da stari ljudi raspolažu stambenim fondom koji je respektabilan, koji mogu ostaviti svojim potomcima, da stari ljudi raspolažu ogromnim deonicama u masi koje su dobili od svojih firmi i da oni mogu da budu pitani za neke odluke u toj privredi našoj. Ako posmatramo stare ljude kao resurs i kao subjekte i ako gradimo društvo za sve generacije, onda to mora da bude jedna ozbiljna i odgovorna ne samo socijalna politika, već i zdravstvena politika i obrazovna i kulturna politika u najširem smislu. Govori se o celoživotnom učenju. Stari ljudi treba da idu u korak s vremenom. Nije se sve završilo izlaskom iz školske klupe. Zaboga, imate novi televizor. Koliko starih ljudi zna na svom daljinskom upravljaču da podesi programe? Imate nov šporet, pa je senzorski, pa ga treba programirati. Da li to stari ljudi znaju? Imate novu mašinu za veš, tako neophodnu u starosti, kao i u mladosti. Da li oni znaju da je uključe? Treba ovladavati novim tehnologijama, da ne pričamo o mobilnom telefonu, da ne pričamo o internetu, o Skype-u, da li kontakt u starosti, pa kompjuter vam je mnogo korisniji u starosti kada preko interneta možete da naručite neke namirnice, da ne morate da odete do pijace, kada možete da kupite nešto što vam treba, da pozovete svog izabranog lekara da vam prepiše određene lekove, kada možete da pozovete nekoga ko vam je drag u inostranstvu preko Skype-a, da se čujete, vidite, ili svoje prijatelje ovde iz zemlje, svoju generaciju, decu. Naravno, starim ljudima je čak potrebniji internet nego mladima, da jednostavno naprave svoje mreže na internetu i da mogu da komuniciraju sa svojim vršnjacima ili sa drugim generacijama. Posebno što je njihovo kretanje u starosti ograničeno, naročito u zimskom periodu, kad je hladno, kad je poledica, kad ne mogu svuda da izađu, preko bi im potrebno bilo dobro znanje kompjutera. Ali oni se vrlo često sami isključe iz toga, pa ne žele da uče, pa im teško pada, imaju odbojnost prema novim tehnologijama, a shvataju da na taj način postaju još više hendikepirani. Zato imamo kategoriju starih koja može da bude uzor, koja može da bude primer. Evo pričamo o mesecu oktobru, mesecu solidarnosti sa starim ljudima. Za 1. oktobar u našoj zemlji se organizuju, pošto je to Međunarodni dan starih, organizuju se najrazličitije svečanosti, najrazličitija dešavanja vezana za stare. U našoj zemlji najveća manifestacija koja je za 1. oktobar organizovana, evo 10. put ove godine, Olimpijada sporta, zdravlja i kulture trećeg doba. To je najveća, najmasovnija manifestacija. Čitave godine traju pripreme, predtakmičenja, da bi se oko 1. oktobra, 5 dana, koja obuhvata uvek 1. oktobar, organizovala finalna manifestacija kao Olimpijada sporta, zdravlja i kulture. I prvih 5 godina Olimpijada je organizovana u Sokobanji, a poslednjih 5 godina organizuje se u Vrnjačkoj banji. Iz prostog razloga što je toliko narasla Olimpijada da više olimpijci ne mogu, olimpijci seniori, onih trećeg doba, ne mogu da stanu u hotelima u Sokobanji, nego smo morali da potražimo neku banju koja je malo veća. Ja sam sekretar organizacionog odbora ove Olimpijade od njenog osnivanja i pratim šta se tu dešava. Svi oni koji su jednom došli na olimpijadu nastoje da dođu i sledeće godine i sledeće. Ove godine na jubilarnoj 10. olimpijadi bilo je poprilično onih koji su već 10 puta sa nama, koji ne propuštaju ni jednu olimpijadu i koji dolaze da se sa svojim ekipama druže, takmiče, da pokažu šta znaju na olimpijadi. Olimpijada je koncipirana da ima 3 segmenta, sport, zdravlje i kultura, jer u starosti pa kao i u mladosti potrebno je objediniti ta 3 segmenta. Pa recimo, što se zdravlja tiče, organizuje se na olimpijadi bazar zdravlja. Tu je zdravstveno savjetovalište, upriličimo sijaset besplatnih pregleda, kao što su bili pregledi mobilnim mamografom, kao što su bili pregledi procene osteoporoze, venske cirkulacije, raka prostate, naravno meri se šećer u krvi, pritisak, organizuje se savetovalište za stare, gde najbolje stručnjake iz naše zemlje dovedemo da održe neka predavanja, da porazgovaraju sa našim starima. 5 dana traje olimpijada i tih 5 dana oni mogu o svojim pojedinačnim zdravstvenim problemima da se konsultuju sa najboljim stručnjacima koji dolaze, a koje dovodimo prema onome kakva je njihova specijalnost. Gledamo da tu budu zastupljene one specijalnosti za koje su problemi u starosti najizraženiji. Što se kulturnog dela tiče, na olimpijadi postoji slikarska kolonija gde okupljamo senjore slikare koji oslikaju po 2 platna i napravimo izložbu njihovih slika koja putuje posle po gradovima Srbije do sledeće olimpijade kada je završna izložba. Ove godine smo prvi put uveli pored slikara i ikonopisce, a vidjet ćemo šta će nadalje biti, da li ćemo još nove neke tehnike slikarske uvesti. Takođe, pored slikarske kolonije imamo i književni klub gde stari ljudi koji se bave pisanom rečju mogu da pokažu kakvi su pesnici, kakvi su prozaisti, da iskažu neke svoje radove, da prenesu drugima, da odrecituju, da odglume. Takođe, na olimpijadi organizujemo i zabavni deo programa, što se kulturnog tiče, gde imamo posebno zanimljivu i atraktivnu i jako rubriku koja pobuđuje veliku pažnju, a to je Pokaži šta znaš. U toj rubrici se takmiče, nadmeću oni koji pričaju viceve, oni koji glume, oni koji pevaju, koji sviraju. Mnogi od njih su prvi put skupili hrabrost da stanu na scenu i da pred svojim vršnjacima pokažu svoje talente koje nikada možda nisu uspeli da razviju u dovoljnoj meri. Tako da su to izuzetno zanimljivi susreti. Zabavne večeri koje se održavaju svako večer dok traje olimpijada, znači 4 dugih noći plesa, igre, smeha, zabave, ta druženja su nešto što je nezaborav. Ne umem da vam objasnim koliko je tu pozitivne energije i koliko je simpatija, koliko je uspostavljenih kontakata i veza između ljudi iz najrazličitijih sredina iz kojih dolaze, iz svih gradova Srbije, iz svih opštinskih središta. Gledamo da bar po jednu ekipu dovedemo. Ovogodišnja olimpijada je imala preko 1200 učesnika, imali smo 30-ak učesnika iz inostranstva, dolaze nam sve češće naši gastarbajteri koji dovode i domicilno stanovništvo iz zemalja gde su otišli da rade, tako da Šveđani prednjače u tome, ali ima i iz bivših republika, ima i iz drugih država. Amerika dovede svoju ekipu, Rusija dovede svoju ekipu, imamo goste iz Engleske, Francuske, Nemačke, Austrije. Dolaze nam za svaku olimpijadu da vide kakva je to manifestacija. Tu se naravno snimaju uživo radio emisije, televizijske emisije, naša emisija Treće doba koju smo pokrenuli kao poseban projekat, ponikla je na našoj olimpijadi i evo pokušavamo da razbijemo blokadu u medijskom prostoru, da se otvori medijski prostor i za ovu trećinu populacije koja je starija od 60 godina. Ono što je na olimpijadi posebno atraktivno jesu sportska takmičenja. Imamo 7 sportskih disciplina u kojima se ekipno takmiče ljudi iz svih krajeva Srbije i iz inostranstva i ta takmičenja i te sportske discipline su odabrane zavisno od psihofizičkih sposobnosti samih starijih ljudi. Naravno, oni predlažu stalno da se uvedu još nove neke discipline koje prevazilaze njihove zdravstvene sposobnosti, poput plivanja ili nekih sličnih, pa ne možemo da im izađemo u susret, ali tu je pikado, tu je streljaštvo, tu je šutiranje na gol, bacanje na koš, tu je ribolov, tu je šah i uvek imamo nekog velemajstora koji napravi simultanku koja je posebno atraktivna. Uvek imamo neke promotere nekih sportskih disciplina, pa smo tako dovodili i Vlade Divca kao predsednika Olimpijskog komiteta. Dovodili smo i našu najbolju reprezentaciju Jugoslavije koja je osvajač olimpijskog odličja u košarci. Dovodimo uvek neke sportiste koji su obeležili jedno vreme svojim sportskim uspesima, tako da je ta olimpijada mesto susreta najrazličitijih ljudi, najrazličitijih interesovanja i to je jedan rasadnik energije, rasadnik informacija, rasadnik dobrog druženja i nešto što je model koji može da se prenese u svoju sredinu. Nešto što je nov način gledanja na starost, nov pristup starosti, ne samo za organizacije koje dovode svoje ekipe, već i za same stare. Kad stari ljudi vide, pa dobro, imam problem porodični, imam ekonomske probleme, imam zdravstvene probleme, ali ima ih i eno onaj, pa pogledaj kakve je rezultate postigo, pa pogledaj šta čovek sve radi, pa je nasmejan, pa je veseo, pa što i ja ne bi bio takav. I onda vidite jednu ogromnu pozitivnu energiju koja se kumulira i koja nas održava do sledeće olimpijade i koja tera ljude da dođu i da postignu još bolje rezultate, da budu okrenuti prema životu, ne prema smrti, da se trude da svoje resurse preostale mobilišu i iskoriste na najbolji mogući način i onda postaju korisni i sebi i svojoj porodici i društvu. Tako je. Ovo je divna priča na kraju. Zapravo mi smo na kraju emisije, već na samom početku bilo mi je jasno da je ovo jako široka tema i da ćemo još nekom prilikom govoriti s razlogom o ovoj populaciji. Dakle, rekli ste od 60 godina, stanovništvo preko 60 godina čini trećinu populacije našeg društva, dakle njima treba posvetiti više prostora, spremni su da sarađuju, treba motivisati i pokrenuti sve ono pozitivno u njima i zapravo dali ste primere kako i sve to može da izgleda, a da svako od nas pojedinačno pokuša da promeni svoj odnos prema njima i kada ugleda neku staru osobu da pomisli da je to mogla možda da bude njegova baka ili deka, mama, tata, da je neko kome treba pomoć ili možda samo lepa i nežna, topla reč, ponekad ništa više. Namerno nisam želela da pokrenem pitanje ejdžističkih predrasuda i predrasuda uopšte. Nisam želela da pomenem zlostavljanje i diskriminaciju starih. Neka to bude za neku drugu emisiju. Neka to budu neke teme koje ćemo pominjati i izvan meseca oktobra. Da, eto, lepa jesen, govorimo o zlatnom dobu života, neka svako već danas pokuša da nađe nešto lepo, da oplemeni ovaj dan, ulepša sam sebi, a i na drugima je da pokušaju da nekom u svom okruženju još više ulepšaju ovaj oko lep dan, da ga prođu s jednim osmehom na licu i da svako shvati da ono vreme koje teče zaista teče, a da ga možemo utrošiti na lep ili manje lep način, zašto ne bismo izabrali kvalitetan i lep način. Uvek treba razmišljati u stilu doživjeti stotu. Bravo, bravo, hvala vam puno. Danas smo govorili o starim licima u Srbiji. Naša gošća, sociolog doktor nauka Dragana Dinić sa Instituta za političke studije, predsjednik Gerontološkog društva Srbije. Dakle, starost ima i svoje lepo lice, treba da to otkrijemo u našem okruženju, da uvek poštujemo one starije od nas, a i oni da poštuju ono što predstavljaju ovom društvu, da bismo svi zajedno zaista imali jedno kvalitetno okruženje i izvlačili ono najbolje, mladi i starih, a stari od mladih. Bila je ovo emisija Pomaže Bog narode moj.